Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Pratite Nedimovih 5 minuta. Ovo subotnje jutro, 14. po redu u mjesecu septembru. U znaku je nešto oblačnih vremena u centralnim i sjeverozapadnim krajevima, dok na sjeveru i jugu naše zemlje uglavnom prevladava sunčano vrijeme. U kotlinama, odnosno po kotlinama i uz riječne tokove, ima magle i niskih na oblake. Prema mjerenjima u 8 sati od najhladnijih 6 stepeni idemo do najtoplijih 23 koliko se mjeri u Mostaru. Naravno, najhladnije je na Bjelašici, a Sarajevo je na 12 stepeni Celzijusa, iako se čini da je mnogo toplije od ovih navedenih vrijednosti. Polje visokog vazdušnog pritiska omogućava nam stabilne i lijepe vremenske prilike, izuzmemo li činjenicu da se preko sjevernih krajeva, odnosno sjevernije od naše zemlje, je premjestila jedna hladna fronta sa kojom je u noći i pristiglo ovo malo na oblake što jutros imamo. No ne brinite se, to neće narušiti previše dojam sunčanog vremena koji očekujemo naravno u drugom dijelu dana. Stoga će danas prevladavati nešto nakon oblačnijeg jutra, uglavnom malo umjereno oblačno i sunčano vrijeme i bit će ugodno toplo. Onako baš pravo rano jesenski ili kasno ljetnje, kako se uzme i kako ljudi to uglavnom tumače, s obzirom da svako ima svoj kriterij. Naravno, na području Hercegovine i danas očekujemo pravi ljetni dan uz mnogo sunca i dosta toplote. Vjetar će uglavnom biti slab do umjeren istočnog i sjeveroistočnog smjera. A najviša dnevna temperatura danas uglavnom iznad višegodišnjeg prosjeka i kretat će se od 23 do 28, a na jugu zemlji do 32 stepena Celzijusa. Na naše područje u toplom jugozapadnom visinskom strujanju pristiže sve topliji zrak, tako da narednih dana možemo očekivati i dalji porast temperatura zraka, a naročito onih dnevnih. Jutra će uglavnom biti u znaku sunčanog vremena, s tim da moramo spomenuti da smo već ušli u taj jesenji režim kada možemo očekivati maglu i nisku na oblaku po kotlinama uz riječne tokove. I prije svega to se odnosi na područja rijeke Bosne, naravno Lašve te Vrbasa, gdje se mogu očekivati nešto magla koja bi trebala barem do 9 ili 10 sati ujutro. Ipak tokom dana sunčano i vrlo toplo. Ponovo može ponekima biti čak i vruća. To naročito se odnosi na područje Hercegovine, ali i sjevera Bosne. Tako da će nedjelja, ponedjeljak i utorak biti u znaku dosta sunčanog i toploga vremena sa najvišim dnevnim temperaturama zraka koje će se kretati od 26 do 32 stepena Celzijusa u većem dijelu zemlje. Na području Hercegovine ta vrijednost temperature zraka može se popeti lokalno i do 33. Sve u svemu, ta tri dana koja smo najavili pred nama su nadprosječno topla, ponegdje i za više od 8 stepeni od višegodišnjeg prosjeka, ali u noći sa utorka na srijedu vjetar će okrenuti svoj smjer. Dakle, jugozapadni smjer će okretati povremeno na zapadnjak i sjeverozapadnjak, sa kojim će se spustiti i nešto hladniji zrak. Ipak, temperature zraka i tokom narednih dana ostaće uglavnom oko 20 stepeni Celzijusa, a neke veće kiše ne vidi se barem do 22. septembra. Ono što je svakako važno spomenuti ovdje jeste da ne isključuje se mogućnost pri prolasku jednog manjeg frontalnog sistema u srijedu nešto malo kiše, i to uglavnom u Bosni, dok bi Hercegovina ostala uglavnom suha ili tek sa vrlo malom količinom padavina, uglavnom manja od 2 mm. Dakle, suma sumarum svega jeste da ćemo u narednom periodu uživati u dosta sunca i kako sada stvari stoje, ovaj septembar bi mogao završiti kao prvi mjesec u godini koji će ipak biti sušniji od prosjeka. Toliko za danas. Nemojte da vas zavara ova oblačnost. U drugom dijelu dana očekujemo sunce. Svakim časom, odnosno svakim narednim satom, trebalo bismo ga očekivati sve više. Postepeno se razvedrava u Sarajevu, što je poprilično dobar znak. I naravno, izletnici, poljoprivrednici, ali svi oni koji su željni sunca, itekako mogu iskoristiti današnji dan, naročito njegovu drugu polovinu. Lijep i ugodan pozdrav, dragi gledaoci, i želim vam ugodan ostatak ove subote. Doviđenja.